Dragi prijatelji, cijenjeni gosti, dobra vam večer i dobro nam došli. Srdačan pozdrav u ime udruge osoba s invaliditetom u povodu 16. druženja i obilježavanja 3. prosinca, odnosno Međunarodnog dana osoba s invaliditetom. Ovaj dan i ova večer su posebno važni jer se otvara nešto novo, a to je kutak sreće, radionica za rehabilitaciju i zapošljavanje osoba s invaliditetom. Izuzetna mi je čast i zadovoljstvo večeras sve vas skupa pozdraviti u ime udruge osoba s invaliditetom i u svoje osobno ime povodom 16. druženja osoba s invaliditetom naše županije i 3. prosinca Međunarodnog dana osoba s invaliditetom. Ovaj dan je izuzetno važan i značajan za nas, zato bi na poseban način pozdravila naše drage goste, gradonačelnika gospodina Miru Kraljevića koji je utemeljio ovaj projekt i jako puno sudjelovao i sami znate da nas prati u svim našim aktivnostima od početka našeg grada. Gospodina Vinka Topića, predsjednika gradskog vijeća, svećenika velečasnog penalu, zatim predstavnike i aktiviste udruge naše, volontere koji su danonoćno radili da bi ovaj prostor uredili, stvorili, pripremili za ovaj dan, da bude prilagođen, kao što vidite, za rad radionica naših korisnika. Poseban pozdrav za naše buduće korisnike, naše članove udruge i njihove obitelji koji će ovdje imati svoj kutak. Nećemo puno večeras pričati ni o programu, ni o radu udruge, sve je već poznato. Želim vam samo zahvaliti na dolasku i poželiti ugodnu večer i sve najbolje. Dragi prijatelji, meni je zadovoljstvo pozdraviti vas i ove godine, evo, 16. put je ovo da se družimo, iako ova godina je sve, cijela godina obilježena sa ovom koronom i to je uistinu jedno opterećenje za sve nas. Ali evo, i pored tih svih nedaća i udruga vas sa invaliditetom, uspijevate se boriti i za bolje nekakve uvjete za vaše funkcioniranje. Pa evo, i ovaj prostor smo u tom pogledu i dodijelili vama na korištenje da imate jedno mjesto pristojno gdje možete kao jedana i svi građani doći i ponekad družiti se i uživati u tim nekim navikama kao što ih imamo svi, a to je svjesni društvo sa ljudima, popiti kavu i ostalo što se sve radi u ovakvim objektima. Mi smo evo pokušavali, trudimo se i da podržavat ćemo naravno i dalje ovo što je udruga na čelu sa Zorom napravila prije 15. godina, to je bio jedan veliki iskorak, a i ovakvi sadržaji i projekti su još jedan iskorak u pokušajima stvaranja nekakvih boljih uvjeta za funkcioniranje ovih ljudi koji imaju problema malo sa zdravljem. Evo, ja u tom pogledu vam želim uistinu da puno sreće u životu i želim, evo uskoro su da dolazeći vlada, želim vas sretne i blagoslovljene Božić i novu godinu i da želim vam da što lakše se evo nosimo sa i ovom koronom koja nam svima komplicira.
Sada ćemo im to glasiti, otvoreni ove prostore i naravno da ćemo nastaviti i opremiti onako kako treba. Drži zdrav tu, drži jedan dio za sebe. Na oštre škare. Evo. Hvala. Braći i sestre, zadrži kalba, prijanje to u dobro, srdačno se ljubite, pravi krasno ljubite. Prite što je ljubite poštovanje, uredno se budite hitri, gori vas duha službe vas podimu. Unirate se nade, u nevoli budite strpljivi, a u molci budite postojani. Riječ Gospodnja. Sada se pomolimo za sve koji su nam dragi životom blizu, za ovu udrugu i sve njezine članove, molimo te. Za sve naše obitelji, Gospodine, čuvaj ih u ljubavi i vjernosti svoje, molimo te. Za sve pokojne članove ove udruge, molimo te. Za sve pokojne iz naših obitelji, Gospodine, privedi ih u svoje nebesko kraljevstvo, molimo te. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svoj dragi, daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i navedi nas u napast, nego izvori nas od zla. Gospodin s vama, pomolimo se. Blagoslovi Gospodine Bože se mogući ovu kuću, ovu udrugu, da bude ovdje zdravlje, veselje i tvoja radost po Kristu Gospodinu našemu. Marija napokon kutak sreće u širokom brijegu. Kutak za osobe s invaliditetom koje će moći pokazati svoj dio kreativnosti koji su do sad imali, a sad imaju svoju prostoriju koju će moći sve to odraditi. Vi ste dosta pomogli u svemu tome, također možete vam nešto kazati kroz što ste sve prolazili i na koji način ste pomagali. Pa evo, ja sam onako izrazito ponosna, znači kad se nešto ovako otvorilo danas, evo simbolično 3.12. na Međunarodni dan osoba s invaliditetom, najviše zasluga naravno tu pripada udruzi osoba s invaliditetom na čelu sa gospođom Zorom Mikulić, koji se stvarno trude, znači da što više i što bolje olakšaju život svim osobama s invaliditetom. Moj skromni doprinos je bio u realizaciji ovog projekta, a normalno puno je trebalo, evo, i sve, i dosta volontera se uključilo i tako da mi je baš iznimno drago što smo uspjeli realizirati ovakav jedan projekt, jer osobe s invaliditetom doista zaslužuju više. A što će oni dobiti sve otvaranjem ove svog doma? Pa prva stvar, kutak sreće, sam naziv nekako govori, dobit će svoje mjesto, odnosno dobili su, evo jer je večeras otvoreno, dobili su, znači, svoje mjesto za druženje, mjesto gdje će raditi, gdje će, znači, izrađivati ove kreativne predmete i sve ove stvari, evo, koje uključuju, ajmo reći, potrebne stvari, znači, za sve osobe s invaliditetom. Tako da je ovo jedna, uistinu, veliki hvale jedan projekt. Osim njih, dobit će tu i jako puno, kao i grad Široki Brijeg. Tako je, na čelu sa gradonačelnikom Mirom Kraljevićem, koji stvarno evo, do sad je podupirao rad udruge, kao što je gospođa Zora Mikulić već i rekla, znači grad Široki Brijeg dobiva, znači, za sve osobe s invaliditetom jedno mjesto gdje će se moći družiti, gdje će moći provoditi vrijeme, a što do sad nisu imali priliku.